Sam jak doktorant, a po nejna preporuka počne se s doktor Ljubim Bumbalov. No to i sve zna godina počina, tako še pak se vrna kri Nadežda Dragova, koja to mi beše do kraja naučen rukovoditel. To je to drugo mogu da kažem, če tazi tema, znači sad su predložih odavno sam se zanimavao, ja nosi nazvanje literatura za napredak i pamet, imao disertaciju ti ima drugo nazvanje, ja se kazva literatura na Bolgarite bivše Jugoslavije. Znači, uglavnom, razgleda cijela ta, znači, literatura, cijela ta Jugoslavija bivša, ne samo naši te stvari proti Jugoslavije. Znači, osnovni te autori koji tu ima, Kaži, sa razgledom, za ne znam, osnovni te razdeli na a tri da, glave. načalo to prva ta glava, razgledam, znači, istorijata na našija kraj i aspekta na literatura. Znači, koji prečke imala literatura, to je posle slučalo, zašto je taka davno trgvalo, zašto ne je bilo pobrzo. Ponatatak, stora ta glava, gledam sazdavanje to na literaturata i karakteristike te koji to sa, zašto je takava, zašto je to slaba ili zašto ne je regionalna, ponatatak, stora ta glava, gledam najznačimite autori, koji to tu sam zelo šest autora, trima poeti, trima prozaici. Znači, ще ги погледнеме тия, които са Марин Младенов, тук е погледнал Детко Петров, от поетица Елизабета Георгиева, Стойна Янков, тук и Симеон Костов да забрави да кажа. Пак съм погледнал да има от Босилеград,